is gonna be a mistake. These puny squishies be the Scourge and the Grand. They look like Alec Poodles. They gonna look like puddles after this fight. Today's games honor great Sorcerer King. We gonna see his bloody victory over the orcs at the Battle of Red Spires. Oh, I hope these weaklings die better than they smell. We'll see what these competitors be made of, Doctor, just as soon as what they be made of gets splattered across the arena. Now, play our mighty king. Scream his name and bash his skull for the Shadow of Hymon, champion of games, Godine 1946. održani su izbori za predsjednika Kolumbije. Dvojica su liberala istaknula kandidaturu za predsjednika. Jedan od kandidata bio je i Jorge Gaitan. I tako su rascijepili liberalne glasove. Pobjedio je konzervativac Mariano Ospina Perez. Liberali su vladali Kolumbijom od 1930. i tijekom toga razdoblja česti su bili napadi na pristaše i članove konzervativne stranke. Kada je 1946. konzervativac ušao u predsjedničku palaču u Bogoti, počela je osveta konzervativne stranke. Kolumbija je zemlja paradoksa. Ona ima jednu od najdugovječnijih demokracija na američkom kontinentu. Samo je jedan put u 1950-ima vojska preuzela vlast u zemlji. Ali samo u 19. stoljeću povjesničari su izbrojili 59 revolucija, pobuna i ustanaka u Kolumbiji. Početkom 20. stoljeća izbio je takozvani rat od 1000 dana, bio je to vrhunac sukoba između pristaša, liberala i konzervativaca. Koliko je Kolumbijaca poginulo u tom ratu, ne zna se. Najniža je brojka ona od 60.000 mrtvih, najviša ona od 200.000. Pored tih revolucija i građanskih ratova, događala su se i masovna ubijanja poput takozvanog pokolja u zoni uzgajanja banana. Godine 1928. pored grada Santa Marte, vojska je otvorila vatru iz strojnica i pušaka na radnike na plantaži banana, koji su već mjesec dana štrajkali tražeći bolje uvjete rada i veće plaće. General koji je zapovjedao trupama koje su pucale na radnike tvrdio je da je ubijeno 47 radnika. Radnici i sindikalisti su pak tvrdili da je ubijeno oko 2000 ljudi. Jorge Eliezer Gaitan prvi se puta istaknuo u parlamentu kada je pokrenuo istragu o tom pokolju. Nakon 1928. njegova je popularnost stalno rasla. Stephen Dudley u knjizi Hodajući duhovi, ubojstvo i gerilska politika u Kolumbiji piše. Gaitanova poruka je bila jednostavna. Zaštititi slabe od jakih. I tu je poruku sa strašću ponavljao pred gladnim pueblosima. U 40. godinama Gaitan je postao neprijatelj moćnih vođa, konzervativaca i liberala. On je prijetio njihovom monopolu na moć i obje stranke su pokrenule kampanju javnog blaćenja. Oni koji su ga se bojali nazivali su ga vukom. Oni koji su bili nesigurni nazivali su ga idiotom. A vođe obiju stranaka nazivali su ga komunistom, kako bi na svoju stranu dobili i Sjedinjene Američke Države. Usprkos tome, Gaitanova je popularnost rasla. Za većinu Kolumbijaca, on je bio njihov budući predsjednik. Oni su smatrali da je došlo njihovo vrijeme. Njihovo vrijeme neće doći. 9. travnja 1948. Jorge Eliezer Gaitan izašao iz svog ureda u Bogoti i krenuo na ručak. Na putu ga je u 1 sat i 15 minuta presreo ubojica kojega je iz revolvera dva puta pogodio u glavu, jedan put u prsa. Ubojicu je sustigla masa i ubila ga. Tako je propala mogućnost da se saznaju nalogodavci ubojstva. Službeno riječ je o jednom luđaku. Neslužbeno se pak govorilo da su nalogodavci vođe konzervativaca ili liberala. Po nekima prste u ubojstvu imali su i američki špijuni i komunisti. Nakon Gaitanovog ubojstva, Bogota je eksplodirala. Kolumbija će ući u razdoblje koje će se nazvati La Violencia, nasilje.
U travnju 1948. Bogota je nalikovala na bačvu punu barota. Veći dio stanovnika bio je nezadovoljan inflacijom i nestašicom stanova, koji je samo pogoršao priljev izbjeglica koji su bježali od sukoba u provincijama. Ulje na vatru dolijevali su projekti vlade u kojima se trošilo velike svote novaca kako bi se uljepšali dijelovi glavnog grada. U Bogoti se održavala 9. Međunarodna konferencija američkih država. Gaitan je svo to nezadovoljstvo kanalizirao u disciplinirane ulične prosvjede. Ali kada je on 9. travnja 1948. ubijen, Bogota je eksplodirala. Christopher Abel i Marcos Palacios u Cambridgeskoj povijesti Latinske Amerike pišu: kada je Gaitan ubijen, njegova je smrt pokrenula spontani gradski ustanak u Bogoti i još nekoliko provincijskih centara. Svjetina je napala, opljačkala i sravnila sa zemljom tradicionalne ciljeve. Prodavaonice žestokih pića i nakita, crkve, samostane, ministarstva i zgrade dnevnih listova, strane banke i veleposlanstva nisu dirali. Društveni sastav svjetine bio je šarolik. Vodstvo se sastojalo od lokalnih političara, radikalnih novinara i policajaca simpatizera liberala. Taj je ustanak nazvan El Bogotazo. Broj mrtvih nije poznat, ali u desetak sati koliko je to nasilje trajalo, stradale su na tisuće ljudi. Ustanici nisu zauzeli Bogotu. Predsjednik Ospina Perez pozvao je vođe liberala da uđu u koalicijsku vladu. Vojna pojačanja došla su u glavni grad, a Bogotazo su polako uspjeli umiriti vođe liberala. Ali mir nije dugo trajao. Između pristaša, konzervativaca i liberala izbit će otvoreni rat koji će potrajati sve do 1964. Stephen Dudley piše: u početku sukob se vodio između stranaka, plavi konzervativci protiv crvenih liberala. Obje stranke organizirale su oružane skupine kako bi se zaštitile. Konzervativci su za napad na liberalna uporišta koristili policiju i odrede smrti, poznate pod imenom ptice. Pripadnici paravojnih snaga, predvođeni ljudima koji su imali nadimke poput Tarzan ili Kapetan Osveta, harali su po selima silinom koja je odgovarala njihovim nadimcima. Pokolji su pak nagnali liberale da organiziraju svoje oružane skupine, bandite, nasilnike i gerilce, kako su ih zvali. Kako je prolazilo vrijeme, počeli su i sukobi unutar stranaka. To razdoblje sukoba, ta la violencia, otvorila je prostor i za rješavanje starih računa. Pod krinkom sukoba liberala i konzervativaca paravojni odredi sređivali su stare račune. Ubijali su se nepoželjni susjedi, ljubavnici tuđih supruga, bezobzirni zemljoposjednici i grubi šefovi. Povjesničar Gonzalo Sanchez Gomez je la violenciju nazvao čudovištem s tisuću glava. Prema njemu cilj nije bio ubiti protivnika, cilj je bio zbrisati svaki njegov trag s lica zemlje. Stephen Dudley piše: kako bi to ostvarili, pripadnici paravojnih odreda su sjekli liberale mačetama na komade, gulili im kožu noževima, silovali njihove žene, palili i pljačkali njihove kuće. Djeca su probadana bajunetama, muškarcima su genitalije bile omatane oko vrata. Gerilci liberala odgovarali su konzervativcima istim nevjerojatnim barbarstvima. Postoji to ceremonijalno izlaganje ubojstava, piše Sanchez u knjizi La Violencia, koje se vidi u perverzijama poput odsjecanja jezika kako bi se odsjekle riječi s usta, razapinjanja na križ, kastracije i mnogih drugih stvari koje su usmjerene ne samo na eliminiranje oko 200.000 ili više ljudi, koliko ih je ubijeno u tom razdoblju nasilja od 1948. do 1964. već i na ostavljanje neizbrisivog traga na one milijune Kolumbijaca koji su ostali na životu. La violencia je trajala do 1964. godine. Tijekom tih 18 godina život je izgubilo najmanje 200.000 ljudi. U predsjedničkoj palači 3 godine od 1950. proveo konzervativac Laureano Gomez, koji je pokušao izgraditi fašističku državu. S vlasti je zbačen u prvom vojnom udaru u povijesti Kolumbije. Predsjednik je postao general Gustavo Rojas Pinilla, koji je sa svojom kćerkom Marijom Eugenijom pokušao okončati La Violenciju i potaknuti ekonomski rast. Godine 1957. iz predsjedničke ga je palače izbacila vojna hunta.
vlast su ponovo preuzele parlamentarne stranke, koje su sklopile sporazum da će se na mjesto predsjednika izmjenjivati liberali i konzervativci i da će te stranke imati isti udio u parlamentu i vladinim tijelima. Bilo je to razdoblje takozvanog Narodnog fronta. Krajem 50. godina ekonomija je bila u teškom